Ko je zvijezda večeri? Natjecanje pjevačkih talenata stiglo je u finalu. U garderobi nastup čekaju životinje velike i male. Jednoroga Goga pred natjecateljima se hvali. Mislim da bi svi najradije meni prvu nagradu dali. Goga se hvalisala zamahujući kosom na sve strane. Čarobno pjevam, zanosno plešem, jednostavno nemam mane. Svi su se namrštili i tad reče Mopi, mali pas. Oprosti draga, ali ja imam bolji glas. Malen sam i sladak, a kad leptir mašnu stavim, svi će odabrati mene i ja sigurno pobjedu slavim. Svašta. Zna se da ću zvijezda večeri biti ja, reče Iva Ljama. Publika želi najbolju pjevačicu, koja je usto i prava dama. La la la, zapjeva iznimno glasno Ljama Iva, kao da je zvijezda kabareta ili operna diva. Tada se uključi ljenjivac Žac i reče zjevajući: ja ću biti pobjednik, a vi ostali možete kući. Moja vjerna publika već u prvom redu sjedi, jedva čekaju mene, pjevača koji zlata vrijedi. Ti si prespor, ubaci se žirafa Lina, i preniza, govoreći od oka. Prava zvijezda mora biti elegantna i visoka. Ja ću večeras stupiti na zvijezdanu stazu, a publiku ću baciti u potpunu ekstazu. Ne, ja ću biti zvijezda, to neka svima bude jasno, rekle su sve životinje raspravljajući gromoglasno. I baš kad je rasprava mogla da u tešku svađu skrene, neočekivan i prekrasan pjev tada ih iznenada prene. Nitko nije znao odakle taj zvonki glas stiže, pa su ga osluškivali i prilazili mu sve bliže. To je u akvariju pjevala zlatna ribica Zlatka, njezina pjesma bila je tako nježna i slatka. Plesni nastup također je bio jako graciozan. Cijeli je dojam bio jednostavno famozan. Draga Zlatka, reče Žac, i u vodenom gnijezdu svi ćete prepoznati kao najtalentiraniju zvijezdu. I zapjeva tako na pozornici inače šutljiva riba, a razdragana se publika s njom u ritmu giba. Ribica Zlatka najveći je talent, bilo je svima jasno, te je izabrana za pobjednicu potpuno jednoglasno. Završnu su pjesmu životinje sve otpjevale skupa, dokazavši da su zajedno vrhunska zvijezdana grupa.